Fakultet šumarstva i drvne tehnologije izabrala sam zato što želim ured u prirodi i želim terenski posao. Od malih nogu sam se najljepše osjećao dok sam šetao šumom, tako da odluka nije bila teška pri mome upisu. Volim prirodu, uživam u prirodi i smatram da je to nešto čime bi se htio baviti dalje u svome životu. Trenutno ne bi mogao ni jedan drugi faks upisati osim ovog i svidio mi se i pronašao sam se na ovom fakultetu. S obzirom da imamo ovako lijepu prirodu koja nas okružuje, smatram da bi bilo jako šteta cijeli svoj radni vijek provesti u zatvorenom prostoru. Šume su bitan čimbenik u očuvanju našeg planeta i budući da je gotovo pola Hrvatske prekriveno šumama, čuvajući i njegujući šume, stvaramo i čuvamo uvjete za buduće generacije. Upiši fakultet i postani dio našega tima.